U župi Svetog Ilije u Stolcu tradicija je proslava Svetog Ilije Gromovnika. Prema Svetom pismu Ilija je podignut u vihoru ognja u kolima s plamenim konjima. Oni se mole Svetom Iliji, znaju da je on jak svetac, on je gromovnik, on ne popušta i tako, on je karakter. On je karakter. Zato se vjernice od njega uče biti karakterni. Ne popuštaj šta ti se god nudi da odstupiš od svoje vjere i svoje crkve. Ne popuštaj poput Svetog Ilije. Dobar je primjer stolačkim vjernicima. Stočani se za proslavu njihovog zaštitnika župe pripremaju već duže vrijeme. A kako tradicija nalaže i kako bi na današnji dan došli ispunjeni radošću i duhovnim mirom koji Sveti Ilija i traži, oprost od grijeha su tražili na trodnevnicama Svetom Iliji. Tradicija je da se završavaju svečanosti ilindanske sa trodnevnicom. Svaku večer više od sat i po vremena ispovjedalo je više svećenika, svijet se dobro ispovjedao, dolazio na svetu misu. Ove godine godina božanskog milosrđa, gdje vjernici mogu dobiti potpuni oprost za sebe i za svoje pokojne. Svečanu svetu misu u krugu stolačke župe predvodio je monsignor dr. Ivan Devčić, nadbiskup Riječki. Prije same mise na trgu Svetog Ilije proroka, nazočnima je posvetnom molitvom podijeljen blagoslov Svetog Ilije. Ovako, od koja ja znam, uvijek je to bilo, samo svake godine ono više i više i modernije. A uvijek je bilo to i očevi i djedovi. Crkva je Svetog Ilije, pa zato je to. On nama pomaže svijem ovdje. U polovini Stoca i u Stocu, gradu našemu. I mi se ponosimo s onim. To je Sveti Ilija, Enonovije. Znam samo da može opržiti Sveti Ilija ako se radi o klasu tri dana. Zato tri dana mi svjetkujemo. Ovaj blagdan svečano se slavi u župama Kruševo i Veljaci, te u samostalnoj kapelaniji Masna Luka Polja i na Ilijinom brdu u Rastovači. Sveti Ilija je i zaštitnik crkvene pokrajine Bosne i Hercegovine. Koliko je Ilindan bitan za župljane govori i činjenica prepričavanja starih legendi. Kako se Sveti Ilija Gromovnik vozi kolima po oblacima, zbog čega dolazi do grmljavine, te kako se na današnji dan ne bi trebalo raditi u polju i oko kuće. Zato mladi stočani svojom pjesmom i kolom tjeraju oblake i usput svečano proslavljaju zaštitnika svoje župe, grada i općine.